Čudovište iz ormara. Okašev strašni san. Ah! Čudan zvuk dopirao je iz sobe Golemkova prijatelja Okaša. Golemko zbunjeno otrčao nama. Mislim da sam ružno sanjao. Trtavim glasom, reče Okaš, sjedeći u svom krevetu. Onda dobro, lako noć, Okašu. Golemko će pospano. Golemko, zar ne želiš čuti što sam sanjao? Upita Okaš molećivo. Pa dobro, ako misliš da će ti to pomoći, odgovori Golemko i sjedne na rub kreveta. Znam da će ovo zvučati ludo, ali počne Okaš priču s nervoznim osmijehom. Sanjao sam da se u mom ormaru nalazi ljudsko mladunče. Prestani razmišljati o tome i pokušaj zaspati. Vidjet ćeš da će ti biti lakše, odgovori Golemko pospano. Sjećam se, kada sam bio mali, mama bi mi uvijek donijela šalicu mlijeka, kad bih ružno sanjao, stidljivo reče Okaš. Golemko poslušno ustane i iz kuhinje donese šalicu toploga mlijeka. Bi li mi otpjevao uspavanku? Upita Okaš. Kada sam bio mali, mama bi mi uvijek pjevala uspavanke, kada bih ružno sanjao. Golemko pročisti grlo i promuklo zapjeva. Prijatelju, jutro će doći i ružan će san tad proći. Čupavi moj, kad svane zora, nestaće tvoja noćna mora. A sad provjeri ormar za svaki slučaj. Mama je uvijek provjeravala ormar. Nastavi Okaš uporno pokušavajući izbjeći odlazak na spavanje. Golemko strpljivo otvori škripava vrata praznoga ormara. Eto, nema ničega, utvrdi on umorno. Iznenada, uz glasan štropot, iz ormara ispadne hrpa starudije i žuta krpa koja je podsjećala na plavu kosu. A! Vrisne Okaš, skočivši gotovo do stropa. Oprosti, prijatelju, pod ovim slabim svjetlom mislio sam da je krpa ljudsko mladunče. Zgroženo će Okaš. Pa to je nemoguće, zahihota se Golemko. Djeca se ne mogu izgubiti u strahogradu. To bi bila katastrofa, objasnio on uvjerljivo. Da, potpuno si u pravu. Zjevnu Okaš pospano. Laku noć, prijatelju, reče i bezbrižno utone u san. Nadam se da vam se svidjela priča, a mi se uskoro vidimo u novoj, zanimljivoj i punoj avantura predivnoj priči. Bog svima!